Da li ste ikad čuli za veliki požar koji je zahvatio grad Split u prošlosti i doveo do nekih od najvažnijih promjena u gradu? Na kraju ću ti pokazati kako su istražitelji rekonstruirali taj događaj i koja je bila njegova posljedica. Ja sam autor ovog kanala, a sada ćemo zajedno istražiti jedan od najznačajnijih događaja u historiji Splita. Split, kao jedan od najstarijih gradova u Hrvatskoj, ima burnu prošlost, a među najznačajnijim događajima koji su obilježili grad je veliki požar koji se dogodio 1857. godine. Taj događaj je doveo do znatnih promjena u gradu, ne samo u smislu arhitekture, već i u svakodnevnom životu građana. Prvi korak u istraživanju ovog događaja je bio analiza arhivskih dokumenata iz tog vremena. Ovi dokumenti su pružili detaljan uvid u događaje koji su prethodili požaru, kao i u sam događaj. Rezultati ove analize su pokazali da je požar bio izbio u jednom od stambenih kompleksa u gradu, a da su ga izazvali neki od tadašnjih stanara. Drugi korak u istraživanju bio je intervjuiranje potomaka ljudi koji su bili svjedoči ovog događaja. Ovi intervjui su pružili još detaljniji uvid u događaj i njegove posljedice. Na temelju ovih izjava, istražitelji su bili u stanju da rekonstruiraju kronologiju događaja i da razumiju kako su ljudi u gradu reagovali na požar. Treći korak u istraživanju bio je analiza arhitektonske situacije u gradu u to vrijeme. Ova analiza je pokazala da je grad bio izrazito gusto naseljen, a da su kuće bile izgrađene od drveta i drugih zapaljivih materijala. To je bio jedan od ključnih faktora koji su doprinijeli širenju požara. Ubrzo nakon požara, gradske vlasti su bile prisiljene da preduzmu određene mjere zbog sigurnosti građana. Među njima je bio i zakon koji je zabranjivao gradnju kuća od drveta u gradu. Također, gradske vlasti su bile prisiljene da razoruše one krajeve koji su bili najviše pogođeni požarom i da izgrade nove objekte koji su bili sigurniji i pouzdaniji. Na kraju, kao što sam i obećao, ću ti pokazati kako su istražitelji rekonstruirali taj događaj i koja je bila njegova posljedica. Istraživanje je pokazalo da je veliki požar koji je zahvatio Split bio jedan od najvažnijih događaja u historiji grada, koji je doveo do značajnih promjena u arhitekturi i svakodnevnom životu građana. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.